paljenje prve adventske svijeće završen. Zahvaljujem svima na dolasku, a izvođačima na njihovom lijepom pjevanju i sviranju. Te vas sve zajedno pozivam da u ovom novom, normalnom vremenu uživate kroz cijelo vrijeme adventa u našem prelijepom Zagrebu i u brojnim prigodnim programima koje vam je grad pripremio iščekujući Božić. Srdačan vam pozdrav i ostanite zdravi. Pozdrav svima.